Poštovane gledateljice, poštovani gledatelji, srdačan pozdrav, dobro večer i dobrodošli u Zoom Zagreb. Hrvatska ima novog predsjednika. Nakon 5 godina mandata Kolinde Grabar-Kitarović na Pantovčak seli Zoran Milanović. Pozdravljam u studiju svoje analitičare koji jedan od njih je i predvidio pobjedu Zorana Milanovića. To je gospodin Ivica Relković. Lijepi pozdrav, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Pozdravljam gospodina Marijana Opačka. Lijepi pozdrav, dobro večer, dobrodošli. Dobro večer. Nekako smo izbornu noć saželi u 4 minute, pa kako je to izgledalo, pogledajte u uvodnom prilogu. 3, 2, 1, točno 19 sati, evo kako ste glasali. Zoran Milanović, 53,25%, Kolinda Grabar-Kitarović, 46,75%. Ako je sudeći prema izlaznoj anketi agencije Ipsos, Zoran Milanović bit će novi predsjednik Republike Hrvatske. Hrvatski građani su me izabrali za predsjednika Hrvatske Republike, naše Republike, svih građana, Hrvata i onih koji to nisu. I sretan sam zbog toga. U životu sam i u političkom radu radio i neke druge stvari. Bio sam hrvatski premijer. I to mi je u ovom putu u zadnjih pola godine bio i teret. Borio sam se za istinu, mada istina je vrlo često u oku promatrača. Brojke su brojke, ali dojam je dojam. I znam da nisam bio svima po volji i znam da i danas ima puno ljudi kojima nisam bio po volji i koji su htjeli da ne postanem predsjednik. S time moramo živjeti i nastaviti živjeti dalje, jer nas ima premalo. I nismo dovoljno uspješni i ne rastemo dovoljno jakim ritmom da bismo se dijelili na ovakav način. Kada govorimo o podjelama i o jedinstvu, od mene nećete čuti niti slušati sladunjave priče o zajedništvu. Ljudi se razlikuju. Međutim, ono na čemu ću inzistirati, ono za što ću se truditi, je da nikoga bez potrebe ili namjerno ne povrijedim, da budem uho za svakoga, baš tako, uho i glava za svakoga, a manje rame za plakanje. Hvala mojoj protukandidatkinji Kolindi Grabar-Kitarović. Kampanja je... Ne. Ne i ne. Ovo smo doživjeli jednom na inauguraciji prije 5 godina i nikad više. Zoran Milanović bit će predsjednik sljedećih 5 godina. Nemojte, molim vas. Na tome mu čestitam. Želim mu svako dobro u obnašanju njegove dužnosti. Gospodine Relkoviću, puno je analitičara analiziralo i svi su govorili Kolinda Grabar-Kitarović će dobiti drugi mandat. Vi, vaše procjene nisu išle u tom smjeru.
Da, ja sam zapravo gledao ne zadnjih nekoliko mjeseci, nego nekoliko godina i prvi intervju koji sam dao zapravo Večernjem listu 5. studenog 2017. je bio motiviran pitanjem, odnosno mojim razgovorom sa novinar je bio Davor Ivanković, rekao sam Kolinda Grabar-Kitarović, odnosno HDZ-u kandidat neće dobiti predsjedničke izbore. Druga teza, Zoran Milanović neće u kampanju ako mu kampanja ne jamči drugi krug. Zbroj je takav. Ako između njih dvoje biramo predsjednika, već 2017. dakle, nekakva analiza govorila da je u tom slučaju pobjednik Zoran Milanović. No treći dio teze je bio, može se pojaviti, postoji prostor za pojavu trećeg kandidata koji može uđe li u drugi krug biti pobjednik. To je ono malo što je falilo Miroslavu Škori. Zašto? To se od 2000. godine stalno događa na knap. I ovaj put je tako bilo. Mi smo prvi put imali tri jaka kandidata, dakle gdje je treći, slično kao Miroslav Škoro, zato je Stjepan Mesić u jednom trenutku pod navodnicima čak bio prevaren da će Škoro napraviti ono što i on, gdje je treći krenuo iz minusa predstavnika dviju, tada ne stranaka, nego stranke i koalicije, HDZ-a i koalicije tada pobjedničke SDP, HSLS. Kao treći je krenuo i pobjedio je i tada su tri kandidata bila jaka. Mi ponavljanje tri jaka kandidata imamo još dva puta, pri čemu ovo jaka govorim samo po rezultatu, nipošto po kampanji i po kapacitetu. Mi smo imali gospodina Mikšića koji je došao niotkuda i došao gotovo onu čak prepirku da li su mu glasovi ukradeni pa je trebao biti drugi. Znači, mi smo imali gospodina Sinčića ni krivog ni dužnog na 16,5%. Uh-huh. Dakle, postojao kapacitet. Samo kad su bili izbori Josipović, Bandić i ostali, HDZ bio toliko razmrvljen, pa i Bandić je bio dijelom rezervni kandidat, da tada nismo imali tri jaka. Znači, u slučaju događaja da nema klasične lijevo-desne klaskalice, što na predsjedničkima se znalo upravo ponavljam dogoditi, tada više ne funkcionira klasično samo HDZ i SDP dobivaju glasove. Treći kandidat, ako se dobro pozicionira, može uzeti jednima i drugima upravo toliko koliko treba da on bude favorit. Dakle, po meni, da je nakon otvaranja koje je bilo izvrsno Miroslava Škore, da nije nastavio tražiti desne glasove tamo gdje ih je i onako sve dobio, da se otvorio kao nova osoba, bez obzira na ono malo političkog iskustva, kao poduzetnik, kao čovjek koji razumije mlade, da je išao s takvom kampanjom, on bi zapravo napravio vrlo veliki problem i Zoran Milanoviću, zato je Zoran Milanović je ponovno ni kriv ni dužan dobio dio glasova centra, zato što to nije mogla više zahvatiti Kolinda Grabar-Kitarović, a Miroslav Škoro se predefinirao desno. Zašto takva onda pozicija je urodila ovim plodom? Zato što je dodatno, dakle, dodatni teret svakom predsjedničkom kandidatu koji izlazi iz vladajuće, iz opcije koja ima vladu, predstavlja ono 30, 25% koliko podržava vladu, a sve drugo ne podržava. Dakle, idemo to potvrditi redom. Stjepan Mesić pobjeđuje 2000. zapravo na valu rušenja i parlamentarnog i ovog HDZ-a. Stjepan Mesić pobjeđuje 2005. godine. Ko je na vlasti? HDZ. On je SDP-ov kandidat. 2009. godine pobjeđuje Ivo Josipović. Ko je na vlasti? HDZ. 2014. pobjeđuje Kolinda Grabar-Kitarović. Ko je na vlasti? SDP. I sad je računica bila jednostavna. HDZ je na vlasti, njihov kandidat ima u startu golemu teret. Golemu ne prednost, nego dakle prepreku koju ne može preskočiti. I sljedeći puta ne moramo gledati ko će biti na vlasti, jer smo dobili kandidata koji to više ne mora, jer je bio premijer. Znači, kandidati prethodni, osim Mesića, koji je zaista skrojen za ovu funkciju, i Josipović i Kolinda Grabar-Kitarović su bili kandidati koji su došli na vrh i borili su se za taj vrh svojim nekim identitetom. Ne mora to biti ništa negativno, nego Milanović to više ne mora. On se ne mora dokazivati. Tako da je klackalica možda završila. Gospodine Opačak,
nekako ankete u tjednu odluke, tu ona tri sučeljavanja bile su na nekoj minimalnoj razlici. Trenutak kada su izašle prve izlazne ankete, jednostavno erupcija veselja je zavladala u stožeru Zorana Milanovića. Imali smo prilike vidjeti kako je to izgledalo u Hrvatskoj demokratskoj zajednici, gotovo 6%, svega 20 minuta nakon izlaznih anketa. Gospodin Milijan Brkić čestitao je već Zoranu Milanoviću, nakon toga Gordan Jandroković, bilo je jasno da su svjesni da povratka više nema. Da, to sam ja pogriješio, ja sam iskreno mislio da će to biti jako, jako, jako malo, oko 1,5-2% da će biti razlika i se to broja tu sitno. Mene je isto iznenadilo odmah po izlaznim anketama toliko velika razlika, ali kad bolje se promisli, da, ovo, osim teze gospodina Relkovića, postoji ovaj druga što je Zoran Milanović uspio možda čak i bolje iskoristiti svoju kampanju, pa je privukao i te mlađe ljude s kojima je komunicirao malo na neposredniji način. Meni je bilo super to što su u HDZ-u prepoznali odmah da je to gotovo. Ali još jedna mi je stvar fenomenalna, ovaj sastanak sinoć, njihova. Do njega ćemo doći. Ali bitno je to reći da prvi put da čini se da neće biti ono rušenje koje smo mi navikli u HDZ-u poslije svakih izbora da ide krši lomine, nego da će ići to nekako malo mirnije. Bez obzira to što su HDZ-u odmah počeli prozivati, tražiti ostavke i Brkića i Jandrokovića i svih onih... Ivana Anušića i svih onih koji su sudjelovali u biti u kampanji predsjednice. Gospodine Relković, Bosna i Hercegovina ovog puta nije pomogla. Iako je gospodin Brkić, kada se uključio u kampanju, 9000 je više ljudi koji je glasalo u Bosni i Hercegovini, no čini se da je to probudilo i nekakav inat upravo u gradu Zagrebu, u sjevernoj Hrvatskoj, u Istri, da izađu i da Zagreb pokaže koliko zapravo se ne slaže sa vladajućima, ali ni sa aktualnom predsjednicom. Zapravo grad Zagreb je donio pobjedu Zoranu Milanoviću. Da, uvijek vam potez proizvede protupotez. Dakle, vi protupotez ne možete spriječiti. I ne znam da li ovdje kod vas ili negdje drugdje sam rekao, angažiranje nekog kao što je vidljivo kamerama ponuđeno Milijana Brkića je pogreška. Iz jednostavnog razloga što čovjek koji treba odraditi terene ne treba nikom ni reći da to radi. On zna njihove podružnice, on zna ko je gdje i on to može raditi iz središnjice ili odlaskom na dio terena, a da nigdje ne kaže ja sam se sad nešto specijalno angažirao. Svaka najava takvog angažmana rađa kontrapotez na drugoj strani, čak i kad ga ne povuče, upravo i zbog ovoga efekta, dakle očekivanja da će pola posto ili ne znam što odlučivati, pa da će glasovi koji će doći iz Bosne i Hercegovine, odnosno Hercegovine, odlučivati. Oni nisu odlučivali, ali tu ću završiti onaj prvi dio, zato što se zapravo, to nije u pitanju samo politika. Vi ako vidite na tržnici dva štanda s jabukama, na jednom gužva, na drugom ne, one na kojem nema gužva možda su bolje, ali stajete onaj red. Sivo led za pobjednikom. Onog trenutka, dakle, ankete zaboravljamo kada? U trenutku kad su bili objavljeni rezultati prvog kruga. Rezultati prvog kruga, do tada ankete uglavnom pokazivale ili egal ili malo nižu poziciju Zorana Milanovića. Zoran Milanović 3% iznad Kolinda Grabar-Kitarović. Što se događa kod onih koji su bi dvojili? Super. Sad znamo ko je. I tada je se digao još za tih 2-3%. Dakle, mi smo imali prije samih službenih objava na HRT-u malu internu kladionicu, ja sam rekao 5%, zato što sam uračunao taj efekt. I 4% neodlučnih. Što se nakon toga dogodilo? Ovo što ste zapravo pitali. Sučeljavanja, budući da su bila intenzivna, tri sa iscrpljujućim, nikom nisu dali prednost. Samo su zabetonirali odnos koji se dogodi u izbornoj noći. Ali nisu pomogla ni dva savjetnika predsjednice i gafovi. Kako to? Sve računamo. Dakle, ono gdje smo mi očekivali da će Kolinda Grabar-Kitarović u srazu sa Zoranom Milanovićem biti u minusu u smislu da ona da na stol niz gafova, ona se poprilično dobro kroz to držala, imala je određene situacije koje su mogli biti i bolje reagirani sa Milanovićeve strane, ali ne možete koncentraciju držati sat i po vremena, međutim njezini savjetnici nisu držali koncentraciju ni jednu i po sekundu. I to je bio, dakle, vi nešto napravite, ali sutrašnji mediji, sve naslovnice, sve prve vijesti idu o savjetnicima. Dakle, da,
Ali baš zato, stvar je bila u izbornoj noći prvog kruga zabetonirana. Gospodine Opaček, sada kada gledate sve skupa, evo, ni skijaši, ni dijaspora, što više, moram priznati, iznenadilo me je jedna obitelj iz Irske koja se javila na društvene mreže, čak su napravili live da odlaze 600 km udaljeno samo da bi glasali i da dijaspora, nova dijaspora, kako su rekli, u koju ih je poslala upravo predsjednica, daju svoj glas. Poslije su se javili i rekli da su sreli još jako puno ljudi. Onda smo vidjeli rezultat iz Irske. Zoran Milanović je tamo premoćno dobio. Nekako sve ono što se pričalo, sve što je predsjednica obećavala na početku svog mandata, od Švicarske, od iseljavanja, sada se pokazalo da nije točno. Također, na posljednjem sučeljavanju kojem je bilo, napala je hrvatskog pilota Ivana Selaka, koji je jučer, gostujući na jednoj nacionalnoj televiziji, citiram, izjavio: predsjednica laže. Ajmo sad od početka. Prvo, meni idu inače od 2000. na ovamo. Nijedan predsjednik nije dao ni jedno obećanje koje ima veze sa njegovim ustavnim ovlastima. Nijedan predsjednik ne može obećati da će ovo biti da će Hrvatska postati Švicarska ako nema ovlasti da napravi bilo šta u tom smislu. Tako da je ona obećanja što je predsjednica davala, pa ih sad opet išla ponavljati tijekom kampanje, su biti, ja mislim, čak i odmogla dobar dio. Upravo zato što nisu ljudi glupi da povjeruju doslovno u svaku, pogotovo što danas znamo što predsjednik može, što ne može, kakve su mu ustavne ovlasti, kakve nisu i ostalo. Da je, inače, što se tiče dijaspore, u dijaspori mi imamo skoro isto stanovnika koliko i u Hrvatskoj. Birača je cca moglo bi biti oko 200.000, a čak i više. U BiH recimo ima 400.000 Hrvata, oko 350 do 400.000 Hrvata glasalo je oko 10.000. Tko je pobjedio premoćno u dijaspori ili nije, 30.000, pardon, tko je pobjedio u dijaspori ili nije, to je, tamo je jako malo ljudi izlazi ovako i onako. Oni, ja mislim da je to negdje, evo, gospodin Reljković će bolje znati, 1-3% izbornog tijela, ako i toliko. Ako i toliko. Ako i toliko. Znači, oni uopće ne odlučuju o ničemu. Mislim, osim ona tri zastupnika koja se biraju... To je dominantno BiH, ali nije dijaspora, ona nije dijaspora. Da, meni osobno nije BiH dijaspora, ali općenito. Ta cijela dijaspora odlučuje o svoja tri parlamentarna zastupnika i to je to. Jesu li oni puno izašli, nisu, to nema veze s vezom. Ono što ja mislim da je najveća greška je to što je gospođa Kitarović odlučila u svojoj kampanji biti, družiti se s Bandićem, s Miljanom Brkićem, s još nekim ljudima koji su imaju u javnosti percepciju jako korumpiranih ljudi, klijentelističkih, umreženih, koji pogoduju nepotizmu. Dakle, sve ono što je nominalno predsjednica govorila da ne želi kod se. A s druge strane... Upravo sam vas to htjela pitati. Samo 48 sati, točno utorak, ministar Horvat kaže da grad Zagreb možda treba neku mlađu osobu, već kreće odricanje zagrebačkog gradonačelnika Milana Bandića. S druge strane, gradonačelnik Bandić čestita Zoranu Milanoviću i kaže da ukoliko je za suradnju, da mu pruža ruku za suradnju. Pa on se nada, naravno. Svi oko Bandića se nadaju da će on uspjeti uvijek kao što je do sad uspjevao nekako surađivati. Ali upravo zbog, sam htio reći napomenuti, upravo zbog Milana Bandića, Grabar Kitarović je izgubila u Zagrebu i HDZ gubi već konstantno 7 godina u Zagrebu. Jer oni uvijek nekako podržavaju Bandića, uvijek su tu i onda imaju 5%. I onda se čude kad nastane Bruna Esih, čude se kad Ruža Tomašić, suverenisti na europarlamentarnim izborima, dobiju isti ili veći broj glasova od njih na bilo kojim izborima. Milan Bandić nema izbor, to me isto bunilo, Milan Bandić nema izborne temelje, izbornu bazu svoju kao neke druge stranke. On ima tu u okolici Zagreba, u tim okolnim naseljima svoju podršku iz koje on crpi snagu, ali on nema ni parlamentarnu snagu. Već danas je otišlo jedna bivša SDP-ovka gospođa Devčić. Prije par mjeseci otišao je gospodin Ronko, gospodin kako se zove ovaj iz gradonačelnik Dumbović. Dakle, malo pomalo ti njegovi žetončići će otići. I on je tamo gdje je.
Sad je samo pitanje kako će to HDZ iskoristiti. Hoće li to iskoristiti na način da se napokon riješi tog tereta pred parlamentarne sljedeće izbore i da nekako pokuša do kraja izgurati ovih 6 sljedećih mjeseci presjedanja Vijećem Europe, ili će ga ostaviti da preživljava pa ga tupkat po glavi, to je već sa drugi par postova. Je li Milan Bandić jedini krivac za gubitak grada Zagreba, Kolinda Grabar-Kitarović, po vama? Svakako kreće se uvijek od toga što je vlastita stranka. Ta vlastita stranka nema snažnu podružicu u gradu Zagrebu i nema politiku prema gradu Zagrebu koja bi osigurala da ima nekakav vlastiti identitet. On jest zalijepljen za identitet Milana Bandića već niz ciklusa i to na način da je i sama reakcija ministra Horvata koja se iščitava onako kako bi trebalo iščitati neku, dakle, kad gledate nečiju izjavu, u njoj pronalazite puno više meta poruke nego što je sama poruka. On je rekao da mu se čini da bi u gradu Zagrebu trebao doći neko mlađi. Stvar je, čovjeka koji ne pripada stranci Milan Bandića trebala biti, odgovor je trebao biti, mi ćemo sljedeći put u gradu Zagrebu imati čovjeka koji će pobijediti Milana Bandića. Jer ovo ispada kao da oni s njim zapravo dogovaraju pa bi ga sad možda pomladili, zamijenili. Što to znači? Pa to nije to, ja bih rekao da nije to poruka Milana u Bandiću. Ne bi to poruka gradske organizacije HDZ-a, da je potreba neko mlađe ko će moći normalno smijeniti Milana Bandića. Rezultat Andrije Mikulića koji je uspješno. Treći put. Poruka se odnosi prema Milanu Bandiću, znači da je opet razini sasvim drugačije od one što je izgovoreno. I u tom smislu HDZ je taj koji donosi o sebi odluku, ne o Milanu Bandiću. Milan Bandić posljedično neće više dobiti taj dio bazena glasova, što mu nije dovoljno više za održati se na poziciji. Naime, kod Bandića se na zadnjim izborima dogodilo ono što se sada dogodilo na predsjedničkim izborima. Pojavilo se trojstvo kandidata, pri čemu ga je jedan mogao kandidat ili kandidatkinja pobijediti u slučaju ulaska u drugi krug, ali je teže mogla ući u drugi krug. To je Sandra Švaljek. Sve ankete su pokazivale da ona ima prednost. Jer ona može dobiti onaj dio HDZ-ovog biračkog tijela kojeg Anka Mrak-Taritaš nije mogla dobiti. Znači, HDZ automatski se dijeli na Švaljekicu i Bandićevce. A s druge strane, svako ko dođe kontra Milana Bandića dobiva SDP-ove glasove i dio što ona može od centra na lijevo. Ali, dakle, njemu se posrećilo da je ušao u klackalicu izravno sa osobom koja ne može dobiti HDZ-ovo biračko tijelo. Znači, i ima on svoje. I sad, znači, u takvom odnosu, ako se HDZ izmakne iz tog odnosa, znači, Milan Bandić više nema šansu lagane pobjede kako je zadnjim put imao. Ja bih se samo ubacio još samo sekundu. Jednu misao. HDZ sad u Zagrebu ima 10% birača mogućih birača koje nikad neće iskoristiti. Upravo zbog ovakvog odnosa s Bandićem. I to je ovih 50.000 ljudi koji nisu izašli, koji su ovaj put u Zagrebu apstinirali na izborima. Oni su dali pobjedu Zoranu Milanoviću. Možda čak, ne možda, nego jesu dali pobjedu, ne oni nevažeći listići, nego upravo oni koji nisu htjeli izaći na izbore, jer ovaj HDZ ovakav kakav je i na nacionalnoj i na lokalnoj razini koalira sa Milanom Bandićem. Vratit ćemo se na izbornu noć. Nije Zoran Milanović čekao 100% prebrojanih glasova. Došao je u stožer nešto malo ranije na 98% prebrojanih glasova. Prvo se na pozornici pojavio Davor Bernardić koji je držao malo poduži govor. Slavio je rođendan, euforija ga je uhvatila zato što vjerujem da ni on sam nije bio svjestan gdje. Nakon toga imali smo prilike čuti Zorana Milanovića. Kako ocjenjujete njegov govor? Meni je ovaj po prvi put, znači ja sam ovdje govorio da do sada ovo što se pokazao u kampanji i što se pokazao tijekom sučeljavanja, nije mi, ovo je prvi državnički govor. Do sada mi to nije tako izgledalo. Jako mi se svidilo to što je otišao SDP-ovce oko, i koalicijske partnere, naravno, oko, da ne zvižde gospođi Kolindi Grabar-Kitarović. I on je na jedan način, jednako koliko je Kolinda Grabar-Kitarović iza njegovog govora, ponudio ruku da se ide naprijed. Ja mislim da će se to uskoro vidjeti upravo kod imenovanja gospodina Hide Biščevića za veleposlanika u Srbiji. Taj prvi dogovor između njega i Plenkovića pokazat će koliko su spremni obojica, bez obzira na tvrdu ili meku kohabitaciju, kako oni to već vole se prepirati, koliko su spremni surađivati. No. Predsjednik Plenković kaže da će biti tvrda, a gospodin Milanović kaže da ne zna šta je to, a da će saznati. Kako vi ocjenjujete govor Zorana Milanovića u izbornoj noći, izborna pobjeda?
To je bio definitivno njegov najbolji govor na način da je potpuno emocija pratila sadržaj. Dakle, ovo nije bio govor u kojem je on odigrao glumu da bude takav govor, što se vidi po načinu reakcije. Dakle, reakcija na zviždanje nije bila, kako bismo očekivali, u prethodnim stranačkim borbama. Ono tobože zaustavljaš, ali puštaš da to traje. Ovaj put je to bila zapovjed. Stanite, odnosno, da to tako prevedemo, ne razumijete da ovo nije više to. Prestalo je, kampanja je stala, nikakvi zvižduci, idemo u, ono, u onaj okvir koji je Ustav. I budući da slažem se s onim, naši su predsjednici obećavali, jer tako mogu privući u kampanji, a onda tako i naprave na onim prvim obraćanjima kad pobjede, još su u euforiji kampanje i naši su predsjednici uglavnom obećavali nešto što se ne tiče njihovih mogućnosti. Pa čak i Stjepan Mesić, za koje kažem da je najbolje ušao u tu ulogu, i on je govorio o povratu nekakvih golemih opljačkanih odnesenih novaca, pa to nikada nije jer nema ovlast uopće time tako nečim se baviti, nije nikad vraćeno. Zoran Milanović je imao zbog toga, ne samo najbolji svoj govor, najbolji od svih koji su do sada, dakle od 2000. Pobjedili, najbolji govor u skladu sa onim što su ustavne ovlasti. On nije ništa, sjećali se neko da je on obećao što nerealno? Ništa nerealno nije obećao. Što više naglasio da neće obećavati? Da će spuštati ovo. Više ću vam biti nekakve oči nego rame, dakle više ću pratiti što je s Hrvatskom nego da mi se vi dolazite žaliti, a onda ja vašu žalbu, a pod žaliti ne mislimo na jednu osobu, mislimo na razne društvene skupine, gdje bi on onda stajući na njihovu stranu zakočio, ne mora biti ovu vladu, ova vlada nema još puno, doći neka druga, nebitno koja, dakle gdje bi onda kočio tu vladu da provede ono što često zovemo bolne rezove, bolne reforme. Znači Zoran Milanović se u ovom govoru zaista uskladio s onim što su sadašnje državne ovlasti i sad je na redu pratiti to što će se dogoditi i mislim da je Andrej Plenković krivo reagirao kad je rekao vidjet će što je to tvrda kohabitacija, jer Zoran Milanović ima alat da ona ne bude tvrda. Ako Andrej Plenković zbog potrebe, jer sad izgubio pa još je friško, želi nešto nabildat, Zoran Milanović na to ne mora odgovoriti. Može šutjeti na Pantočaku. O njemu ne ovisi izravna izvršna vlast. Ništa se neće dogoditi ako on odšuti nešto što bi Andrej Plenković počeo kao tvrdo. Što će nakon toga Andrej Plenković? Probati jednom tvrdo, dva put tvrdo, a ovaj mu mahnut s drugo. I reći ne želim takvu komunikaciju. Znači, prednost za prvi puta, za nešto što više ne trebamo uopće zvati kohabitacijom, jer kohabitacija iz francuskog izlazi iz nečeg ipak malo drugčijeg, nego činom u kojem mi možemo imati dogovorenu vanjsku politiku. I uopće nije, uvijek se gleda što ti je prednost. Da je pobjedila Kolinda Grabar-Kitarović između onog što predstavlja u evropskim i svjetskim prostorima Andrej Plenković i što predstavlja Kolinda Grabar-Kitarović, uloga je države da vidi win-win njihove utjecaje prema van. Ko je s kim bolji? Mi nema, sad kad nije Kolinda Grabar-Kitarović, nego Zoran Milanović, ponovno je uloga države da vidi u ovim odnosima win-win. Zoran Milanović pokriva ono što u Europskoj uniji zovemo socijalistima. Andrej Plenković ono što zovemo pučanima. Ako tamo ključne institucije vodi upravo takav aranžman, zašto Zoran Milanović ne bi za Hrvatsku probio neka vrata, otvorio neka vrata koja ne može otvoriti Andrej Plenković? I u čemu je problem da oni to dogovore, a da to nije nikakva priziv nekakvih sada njihovih sljubljivanja, sad smo isto, sad će nekom nešto štetiti. Pitanje je što će koristiti Hrvatskoj. Mislim da je poruka Zorana Milanovića upravo otprilike takva. Čak i ova poruka za Kolindu Grabar-Kitarović. Ok, ona nije to što mi je bila protukandidat, što ja njoj zamjeram jedno ili drugo, ona nije prekršila ni jedan zakon zbog kojeg ja nju ne bi sutra potpuno prihvatio potpisati i da ide na nekakvu poziciju. Znači, on je i time pokazao da je on zaista završio i svoj premijersku ulogu, da ju ne vuče u ovaj mandat i da je završio kampanju. Dakle, to je
potrebno tražiti sada plus, a ne minus iz onog što će biti u idućem periodu. Govor Kolinde Grabar-Kitarović, iako pomalo je smiješno da u stožeru aktualne predsjednice se gasi ton dok se obraća novo izabrani predsjednik, no odmah nakon govora Zorana Milanovića, do sada je bila nekako praksa da prvo govori onaj tko je izgubio, tako je bilo prošlim izborima kada se prvo obratio tadašnji aktualni predsjednik Ivo Josipović, nakon toga predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović. Ovdje je prvo to napravio Zoran Milanović, a onda se na pozornicu popela Kolinda Grabar-Kitarović. Pa ovi su, moram napomenuti odmah da su ovi izbori po puno stvari drugačiji od ovih ostalih. To gašanje tona pokazuje u biti na kojoj razini još HDZ jest. To je pokazao u biti gospodin Andrej Plenković, što je mene jako iznenadilo po ovim kampanjama gdje se ono zanosio A dana prije proglasio pobjedu u Sesvetama. I takve te stvari, govorite HDZ je najbolji, mi smo najbolji, tako to očekujemo od južnoafričke države, afričkih država i državnika, ne od nekoga ko u Europi predstavlja nešto. Ali dobro, on se uživio takvu ulogu HDZ-u kad se mora dizati njihovo članstvo. Što se tiče govora gospođe Kitarović, meni je ovo prvi govor isto njezin, gdje ona napokon ljudski svojim riječima na svoj način rekla ono što je. Bilo je malo tog podrhtavanja glasa, što je opet normalno, izgubila izbore, ali mislim da je njoj ipak laknulo. To su svi primijetili, nekako da je u govoru kao da je predsjednici laknulo. Pa, predsjednički posao, iako mi mislimo, svi znaš, ona sjedi na Pantovčaku i to je to, malo je vozao okolo, predsjednički posao, svaki politički posao ima od jutra do mraka određen broj protokolarne dužnosti i ostalih dužnosti koje znaju iscrpljivati. To je posao kad vi nemate ni novu godinu. Evo, gospodin Jandroković je bio nam doslovno na dan nove godine, bili su u Beču, ne samo on, nego i ministar vanjskih poslova. Tako je te neke sitnice gdje bi trebali provoditi, recimo, praznike s obitelji doma, vi ih provodite negdje na protokolarnoj dužnosti nećemo. Naravno, to je poziv, nije posao, znači možete se vi odlučiti ili ne za to, ali kažem, to zna biti iscrpljujuće. Tako da ne razumijem zašto je odlaklo. Kako vi gledate na govor gospođe Kitarović? Da je u kampanji išla ovakvim pristupom, dakle da govori što sa što manje papira i sugestija, bilo je bolje, zato što pokrivanje u sučeljavanjem prostora vlade, jer su oni u kampanji išli na to da je Zoran Milanović, što on sam rekao da mu je bio teret u kampanji taj prethodni premijerski mandat, ali HDZ je na tu kartu igrao previše. Znači, pokrivanje tom temom nužno dolazi do toga da Kolinda Grabar-Kitarović ne može poentirati na temelju papira koji ima pripremljene. Da je tamo bio, bez obzira sada kako se mi slagali, Andrej Plenković ili prethodno Ivo Sanader i Zoran Milanović, dakle, bez obzira za koga navijate, tada biste u njihovim očima vidjeli znanje poteza. Znači, ovako ona dolazi sa nečim što su joj stavili na papir, ali ona između tih redaka ne zna braniti ono što Zoran Milanović zna napasti. I tu je bio njezin problem i sa onim famoznim punjenjem proračuna bez poreza i tako dalje, jer ona to ne zna objasniti što je time željela reći. U tom smislu je ovaj njezin govor bio ono što je ona zapravo trebala raditi u kampanji i to s naglascima na vanjsku politiku što je ostvarila. Dakle, prednost ono ko sjedi na Pantovčaku nije što se događa u Hrvatskoj kad je tvoja vlada trenutno aktualna, jer, ponavljam, tada pokrivaš 30% biračkog tijela, jer ostalih 70% ne želi ili smatra da država ide u lošem smjeru. To ne znači što opet neki naivno misle da će doći neka kontravlada koja će dobiti 70%. Ne, doći će lijeva vlada pa će i ona pokriva 25% ili 30%, jer onda uz desne neko drugi još neće biti, ili centristička koja neće pokrivati sve. Ključno je samo da je ona mogla svoje određene uspjehe, bez obzira na to što bi Zoran Milanović rekao stajanje pred ogradom Bijele kuće, ona bi rekla što je bilo ipak sa Putinom, nekim drugim, gdje se susrela. Znači, ona je mogla uvijek imati čemu tu prednost. To je prednost jer taj teren znate. Kao što vam protivnik zna gdje ste dobili gol, vi znate gdje ste ga dali i naglašavate svoju prednost u temi koju znate. A ne da vrtite stalno tri rečenice. Nešto što vam je drugi napisao bez znanja kamo to završava. Jer vi stojite, vama djeluje da je put,
Ali mi znamo one igre sa, na mostu kad neko nacrta rupu, a mi ne znamo je li rupa ili put. Znači ona nije znala nakon tih brojki u većini tema koja ne pokriva predsjednik, nije znala kamo to dalje ide. Zoran Milanović je znao. Upravo vratila ću se na pitanje i gostovanje jučer Ivana Selaka, koji je sve izjave predsjednice su bile ponovo puštene i svaku je znači objasnio. I ono što je naglasio nekoliko puta, što je predsjednica u kampanji rekla da je on bio jedan od pregovarača, on je naglasio ja sam bio testni pilot. Tu počinje i završava svoje ono što sam ja radio. Nije lijepo čuti napad na proslavljenog hrvatskog pilota. S druge strane, rekao je da je neće tužiti za sve što je rečeno, ali isto tako dao do znanja, citiram, da predsjednica je lagala. Pa, kao što je gospodin Relković rekao, puno toga je ona je dobila napisano i onda je samo pitanje tko je kako napisao. Taj proces, ja mislim, još uvijek, i to je gospodin Selak napisao u Facebook objavi, upravo na noć izborne šutnje, da je jedan proces se još uvijek vodi, ako se ne varam, da je bio među njegovim kolegama netko tko je pokušao kokošariti, kako on napisao. 10.000 eura. Tako je, jer to je stvarno kokošarenje s obzirom na svotama koje se rade. Dakle, ja bih pričekao da se to sve završi, jer to je, ja mislim, jednim dijelom i nije baš sve ni čisto, ni dostupno javnosti, neki dijelovi od toga nisu, jer to je nacionalna tajna i takve te stvari. Pa bih ja pričekao da se taj proces cijeli završi. Ali da, predsjednica je, s obzirom da gospodin Selak stvarno je bio samo testni pilot, predsjednica se... Je li ona sad s namjerom lagala ili je lagala iz neznanja, to je sad drugi par postola. Ali ja bih dopustio čak i sumnju da je to bila iz neznanja upravo zbog ovoga, jer ona te neke stvari jednostavno je bila brifirana. Pa čak ni oko tih migova nije znala neke stvari koje su čak i ono, javno, preko Googla javno dostupne. Jasno, javno dostupne. Gospodine Relkoviću, treba će se ponovo od, dakle, na prijedlog predsjednika izabrati novi šef SOA-e. Gospodina Lozančića je gospodin Milanović tijekom kampanje nekoliko puta spominjao, hvalio, a isto tako govorio da je to čovjek od izuzetnog povjerenja njemu bio dok je bio predsjednik vlade. Mislite li da će Dragan Lozančić ponovo se naći u ulozi da možda bude jedan od kandidata za to mjesto, čelno mjesto SOA-e? Dakle, razriješimo samo prvu situaciju. Gospodin Lozančić je imao, odnosno Kolinda Grabar-Kitarović, i on, ona na njega, dakle što je bilo. Dakle, problem koji nije imao Andrej Plenković. Jer je Andrej Plenković... I da, uzeo za savjetnika. To je, pod predsjednikom. Taj problem nije gledao jednako. Da li će to rezultirati nekakvim daljnjim koracima, ja to neću promatrati uopće na taj način. Jer, dakle, niti je sadašnji šef, dakle, došao samo voljom Kolinde Grabar-Kitarović. On je tad izabran ipak potpuno drugčijim redoslijedom nego što je bila želja tadašnje HDZ-a i Tomislava Karamarka. Prema tome, ni tu nije nemoguće da i Zoran Milanović i to ima kao kompromisno rješenje, ako ima i tu prostora za dogovor u nastavku. Ono što bi ja rekao da su određene teme, tako i ovo sa avionima i sa službama ušle u kampanju na način u kojem mi ne možemo znati sve informacije. Kad ne možemo znati sve informacije, a dominantno je te teme gurala Kolinda Grabar-Kitarović, upravo je na njima dobila minus. Zašto? Zato što ja kao građanin koji želim da ono što i onako ne znam i neću dobiti punu informaciju, ja ne želim niti da moj predsjednik to stavlja pred onaj dio javnosti, a naročito što to odmah može slušati i međunarodna javnost, gdje tako osjetljive stvari bez punih informacija stavljam za stol. Ja se sjećam jednog njezinog, potpuno za naše uvjete, vjerojatno banalnog, pod navodnicima, prijestupića grijeha, koji se tek tako ne bi smio dogoditi predsjedniku države, kad je ona jednom rekla u zanosu nekakvog događaja da nam nijedan avion ne leti. Dakle, vi kao vrhovni zapovjednik javljate svima da vaš nijedan avion ne leti. Dakle, takve stvari se ne stavljaju ni kao tema kampanje i niti mi ovdje možemo o tim temama dublje razgovarati, jer su razlozi koje ne znamo takvi da se moramo nadati da će državnički
Zoran Milanović i Andrej Plenković donijeti tu odluku i da će to biti profesionalac vrhunskog kalibra. Znači, ne više nikakav stranački pogurani ovaj ili onaj agent unutar službe, nego profesionalac vrhunskog kalibra. Za mene kao građanina tu staje svako, svako pitanje. Ako nađu zajednički kompromis oko vrhunskog profesionalca, kraj priče. Svjetski mediji su pisali o gubitku predsjedničkih izbora aktualne predsjednice i pobjedi bivšeg premijera. Mnogi su rekli da su se građani odlučili, uzeli su slogan Zorana Milanovića za normalnu Hrvatsku protiv one desnije i čvršće, zapravo desno orijentirane. Neki njemački mediji su isto tako rekli da je izabrana predsjednik koji dolaze iz socijalističke obitelji, sa socijalističkim backgroundom i spominjali Perkovića. I komunističke su. Da, i spominjali Perkovića. Tako da, to je bilo 50-50, ovisi kako koji medij je prenosio ono što... Ako pogledamo u Srbiji, vidjeli smo kakvi su naslovi. Da, naslovi su bili nevjerovatni, ono je meni bilo... Ne možeš shvatiti da je to povezano. Ustaški unuk, napiće se krvi Srbije, ali dobro. Svjetski mediji su prenijeli ono, to je bilo dosta informativno. Ja sam doslovno u sklopu svog posla pogledao nakon sat i pa dva vremena, pogledao nakon ponoći Reuters i većina ovih agencijskih su prenijeli doslovno ništa to nije bilo posebno. Eventualno je bilo par osvrta u njemačkim medijima koji su baš, ali to je bilo upravo zato što je Milanović bio tijekom premijerskog mandata u ratu sa Angelom Merkel i zbog Perkovića, Mustača i tako ti. Da su nešto posebno negativno oko Lindi Grabar-Kitarović, opet, neki lijevi mediji su spominjali njezino desničarenje, desni su spominjali samo njezin gubitak i to je to. Ali isto tako, kažem, spominjali su i Milanovićev i grijehe iz premijerskog mandata i slične stvari. Što možemo očekivati poslije inauguracije koja će biti 18. veljače? Mnogi su, vidjela sam da su komentirali da će ovo biti jedna sasvim druga inauguracija od one kakva je bila prije 5 godina, od samog rasporeda, ljudi koji će tamo sjediti, koji će biti pozvan, a isto tako lijepo je bilo vidjeti da dva bivša predsjednika, gospodin Stjepan Mesić i gospodin Ivo Josipović, dolaze u stožer čestitati novo izabranom predsjedniku. Trebalo bi biti po onom kako je Zoran Milanović vodio kampanju i kakva obećanja nudi, decentnija i snižene euforije. Uh-huh. Dakle, to je ključno. Snižene euforije ne u smislu nekakvih, kao da je do sad bilo ne znam kakvih euforija, u smislu da je to navijački i to, nego euforije u smislu kao da krunimo kralja. On je odbacio od sebe da takvu ulogu koja mijenja kralja, suverena i tako dalje, on u ovoj ulozi ne promatra. Prema tome, sve što su elementi u onom što je ceremonija, a na koje on utječe, bi trebali, očekivati bi trebali da budu snižene razine, u pozitivnom smislu riječi snižene, znači približene jednom normalnoj primopredaji za nekakve budućnosti, bez obzira ne znamo ali, u kom smislu će dalje ta funkcija ići. Ono što bi ja ovdje samo sada još dodao, jer pitate i o budućnosti, budućnost osim ako to nije set sljedećeg pitanja, budućnosti odnosa, ne samo između Zorana Milanovića i Andreja Plenkovića, nego odnosa na terenu, jer nama već ove godine slijede parlamentarni izbori i u pravilu se govori kad neko postane predsjednik, on svojoj opciji gura nekakav vjetar u jedra, on pomaže i tako dalje. Zoran Milanović to neće raditi. Dakle, po njegovim govoru se vidi da je on dosta dao Davoru Bernardiću. Dalje neka Davor Bernardić na temelju onog svog predizbornog govora nastavi raditi sam. Ja ne vjerujem da će Zoran Milanović činiti funkciju tom kojem pomaže. Tim više što ta funkcija do sada je samo u zabludi da pomaže svojoj opciji. Ona uopće ne pomaže. Samo odmaže. Odmaže kad imaš vladu, a želiš biti premijer, predsjednik države. Ali kad si predsjednik države, dosad djeluje da možeš pomoći svojoj opciji. Ne, nije. Mi smo imali Mesića koji je bio drugi puta baš kandidat i dakle, te koalicije oko SDP-a, pa je svejedno na parlamentarnim izborima po drugi put pobjedio Ivo Josipović. Imali smo Ivo Josipovića. Danas sam čak na jednoj televiziji malo previše greškom rekao ono njegovo obećanje da zacrvenit ćemo Hrvatsku.
posle smo se razgovarali, rekao je u smislu one karte koju znači pobjednički, pa mu tu spuštam razinu, dakle naravno, ne u tom smislu, nego da li može predsjednik države pomoći svoje opciji. Ne može. Nije Ivo Josipović mogao to toliko odraditi, niti je on funkciju zlorabio za to, nego je što je učinilo gubitak izbora HDZ-a. HDZ bio u Remetincu, Sanader otišao, dakle, kako ćete pobjediti sa strankom koja je pola vlade u Remetincu? A stranka i stranci se sudi. Tako je, i onda dokaz, jer taj primjer koriste pogrešno. Kolinda Grabar-Kitarović pobjeđuje za vrijeme Milanovićeve vlade, a za vrijeme njezinog predsjednikova pobjeđuje HDZ. E, nije istina. HDZ je osvojio manje u odnosima nego u njezinom drugom krugu pobjede. Zašto? Zato što taj HDZ bez Mosta nikada 2015. ne bi došao na vlast, a imao je potpuno jednako zastupnik kao i SDP-ova koalicija, domoljubna i SDP-ova, jer je HDZ tri više dobio u Vani, u Hercegovini, a IDS nije bio član Kukuriku koalicije, koji uvijek s njima ide ili tako u koaliciji, ili su jednako identični. Znači, prednost predsjednika nema. Zašto bi Zoran Milanović, kad pogleda takve brojke, svoj mandat, kad i onako se i formalno učlanjuje, a već je od 2016. periferni član, zašto bi on trošio tako vraćen svoj ugled političara, jer je iz politike otišao kao gubitnik, zašto bi trošio na nešto što ne donosi pobjedu? Davor Bernardić će se morati zajedno sa SDP-om sam pobrinuti za rezultate parlamentarnih izbora, koristeći ovo kao vjetar, ali ne na način da on nastavlja puhati u njihovo jedro. Ja bih samo dodao da ja mislim da je ovo sad super drago i Davoru Bernardiću i Ostojiću i još nekima iz SDP-a. Napokon su učlanili Zorana Milanovića i stranke. Napokon su dočekali Komadinu, da. Išom silom i Komadina ga se riješio. Da, ali želim samo napomenuti da mi je simpatično bio saborski zastupnik Arsen Bauk, napisao je između ostalog evo da nije on platio članarinu od 200 kuna koju je Zoran Milanović zaboravio, danas ne bi bio predsjednik države. Ima, kad smo nedavno bili na jednoj drugoj televiziji, to je malo rekao i javno, a i izvan, dakle, Bauk je ipak s Brača riješio on to, kad je trebalo da donaciju je za 200 kuna smanju. Tako da, Brača je pragmatičan. On je to sve. Zatezne kamate jedino nije obračun. Sve uračuna to. Što očekujete vi od predsjednika Zorana Milanovića? I moram pitati, ne želim pogriješiti, no čini mi se da je gospodin Orsat Miljanić rekao da na inauguraciju ne bih zvao zagrebačkog gradonačelnika Milana Bandića. Ja mislim da će sad se to zove ured biti izabranog predsjednika. Tako je. Više taj izborni stožar. Da će oni napraviti jednu finu listu i pozvaće onoga koga oni misle da treba pozvati. Hoće li to biti sad gradonačelnik Zagreba, Milan Bandić tamo ili netko umjesto njega, to je već njihova volja i oni će sigurno tako poslati jednu poruku koju je već trebalo odavno poslati. I za razliku od Kolinde Grabar-Kitarović koja mu je pjevala. Ono što mene zanima, kakav će on biti u vanjskoj politici sljedećih 5 godina. Hoće li nastaviti? Koliko je bitno da je razgovarao sa Erdoganom pola sata? Koliko je to znakovito? Gledajte, odnos Hrvatske i Turske nije baš bajan. Nije nikad od smrti pokojnog predsjednika Franje Tuđmana i Demirela Zrunca. Nije nikad bio bajan, niti će ikad, ja mislim, u budućnosti biti bajan. Mi smo članica Europske unije, Turska je tamo gdje jest. Milanović itekako zna da je u Turskoj 160.000 ljudi uhićeno pod ne znam nija kakvim optužbama. 140.000 smijenjeno u 12 sati. Smijenjeno naših kolega, novinara, nemilice. Ja mislim da je prešlo broj oko 900. Zatvarano samo zbog krivih članaka prema Erdoganu i njegove partije. Tako da znamo gdje Turska je danas, gdje je onda bila ili ko zna što će biti sutra. Ja bi iskreno rađe volio čuti od gospodina Milanovića da je toliko pričao sa Macronom, recimo, ili sa Borisom Johnsonom, ali dobro, doći valjda i toga i možda već i jesu, pa se nije stigao pohvaliti. No. Ja bih volio gledati sljedeći 5 godina, evo prvo ovo, ja se nadam da će, što je gospodin Redković rekao, da će biti umjeren, da će biti ponašati se državnički
ali da će malo, za razliku od onoga što je propagirao u tijekom kampanje, s obzirom na Viktora Orbana, Poljsku, Češku, Slovačku i ostale zemlje, koje on nekako smatra manje demokratskima, ja se nadam da nećemo sutra s njima zaratiti pod navodnike. I da se a rekao je da će popeglati odnose sa Slovenijom. I to da ćemo popeglati odnose sa Slovenijom. Mi sa Slovenijom imamo jako dobre odnose. To što smo mi malo čarkamo oko ne bare kante mora gore i takve slične stvari, to će uskoro završiti ovako i onako. Sad arbitraža vamo tamo. Ja se samo nadam da se nećemo i sa ovim drugim zemljama i da nećemo ići onom misijom Vesne Pusić, budimo najjači u regionu. Ja bi taj region pustio tamo gdje jest, a nastavio raditi tamo gdje trebamo biti. Gospodine Relkoviću, sad ću se na kraju ovih zadnjih 5 minuta tvrda kohabitacija. No, trebalo je gospodin Plenković preživjeti jučerašnji maratonski sastanak. Nevjerovatno je da su 4 sata sjedili da bi zaključili da su izgubili, jer da kandidatkinja nije bila dobra. Da, danas smo čuli ministricu demografije koja je rekla da zato što u naseljenih područja nema više ko glasati. To je ono naseljeno područje gdje nam je bilo obećano prije 5 godina da će cvjetati cvijeće i da će biti puno, puno propusta, no dobio je unisonu potporu, kako je rekao predsjednik Hrvatske demokratske zajednice i predsjednik vlade Andrej Plenković, i od nekako mu je izbijen adut da je Zoran Milanović gubitnik. Ovo su bili personalni izbori gdje se biralo ime i prezime predsjednika i taj adut više ne stoji. Na 1.000.000 i nešto glasova koliko je dobio Zoran Milanović, sve je, samo gubitnik ne. Da, Andrej Plenković izgubio je na način da to ne djeluje kao gubitak i to dodatno može prevariti. Izgubio je vlastitu prednost na europarlamentarnim izborima. Pričekao sam ovo jer se može očekivati da ću reći izgubio je europarlamentarne izbore. Nije. Imao je jednako kao SDP mandata, a više postotaka, odnosno glasova. Međutim, ta izgubljena prednost mu je učinila ove izbore na neki način opterećujuće i pogrešnim, jer je previše Andrej Plenković unio sebe i vlade u ono što je trebala odraditi u kampanji, slično završnom govoru Kolinda Grabar-Kitarović, da uz potporu HDZ-a i samo HDZ-a, dakle, ponavljam, samo HDZ-a, upravo zato što je ona ispisana iz stranaka, iz stranke, i što joj kao takvoj treba samo formalna nekakva potpora stranke iz koje je izašla. Sve druge time bi izbjegla stranku Milana Bandića i sve za koje mi znamo da su bili na banerima, ali nemam pojma, mi koji pratimo politiku, da li te članke više obuhvaćaju rodbinske članove, jer su to stranke bez ičega, dakle, sadržajnog. Znači, sve bi to izbjegla i mogla se koncentrirati na sebi. Ali stranka, koalicija, Širimo partnere, je učinila da je tu i HDZ stao iza nje na krivi način. Zoran Milanović, zašto je on morao ići sa 13 stranaka, moglo je biti 17 i 19? Zbog sprječavanja protukandidata iz istog bazena. Zamislimo da se nisu dogovorili da je Anka Mrak-Taritaš, koja ima velike simpatije u SDP-ovom biračkom tijelu, rekla da bismo mi nabildali neku buduću amsterdamsku koaliciju za parlamentarne. Idem, neću biti prva, ali idem 10% osvojiti. Gdje bi bio Zoran Milanović? Kad bi je već... Da su sučeljavanja svih kandidata bila ranije, vidjeli bismo što bi Juričan, Dalija i tako dalje, Orešković, dakle, što bi zakomplicirali Milanoviću. Da pače, ono sučeljavanje mu čak i nije zakompliciralo jer je on bio dobar. E sad, dakle, kad tako pogledamo neke stvari i neke odnose, HDZ neće napraviti analizu. HDZ, odnosno, možda će neko i napraviti analizu. Prema govoru tijela, ja ne vidim da njihovi ministri da bi se bili u stanju suočiti s analizom. HDZ je pretrom stroj. On je prošao već analizu na način da ju ne želi vidjeti. Oni ne žele gledati u retrovizor i nastavili ju dalje. Samo što jedino ne znaju da li put vodi dobrim smjerom. I to je problem. Ono što nam ostaje svakako vidjeti kako će se cjelokupna situacija raspetljati. U izbornoj noći imali smo prilike čuti od svih, kako ministara, tako predsjednika Sabora, predsjednika vlade, da će se sve analizirati. Analizirat će se još dugo, dugo. No, Hrvatska ima novog predsjednica. Inauguracija Zorana Milanovića biće 18. veljače.
do tada aktualna predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović će obnašati svoj mandat. Kako je rekla, malo će se odmoriti i još ima neke službene posjete koje će obaviti. Gospodo, zahvaljujem vam se što ste bili moji večerašnji gosti, a poštovani gledatelji, bilo je to sve što smo vam pripremili za večeras. Srdačan pozdrav i laka vam noć.